Živimo u nasilnom društvu, a nasilje nas svakodnevno okružuje, pa policija dnevno primi i do 50 poziva zlostavljanih osoba. Rečeno je na današnjoj sjednici Županijskog povjerenstva za ravnopravnost spolova. Zajedno možemo više protiv nasilja nad ženama, moto je pod kojim će biti obilježen sutrašnji Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. U našoj državi, kao što vidite, u 10 godina je ubijeno 300 žena. Prošle godine 13, a ove godine je isto ubijeno 13 žena do 31.10. Dakle, toga je ipak previše. Nasilnike treba osuditi javno, a kazne bi trebale biti rigoroznije nego što jesu, istaknula je Gregorović Filipčić. U prvih 11 mjeseci, prvih 10 mjeseci ove godine zabilježen je pad nasilničkog ponašanja u obitelji za 46 prekršaja manje ili 7% u odnosu na isto razdoblje prethodne godine i najdalje su zastupljeni i fizički i psihički kao vrsta nasilja u obitelji. Tu su još i ekonomsko i seksualno zlostavljanje. Počinitelji, ali i žrtve najzastupljeniji su u starosnoj dobi od 31 do 50 godina. Žrtvama nasilja pomaže udruga Uzor koja nudi savjetovalište i sklonište za žene i djecu žrtve nasilja u obitelji. Imaju 10 smještajnih jedinica što su gotovo uvijek popunjeni. U javnosti vrlo često govori negativno o mogućnostima žena nakon izlaska iz skloništa. Naša iskustva su upravo suprotno. Mislimo da naši podaci govore da velika većina žena, dakle to je jedno više od 80% u zadnje 3 godine po statističkim podacima, uspiju se osamostaliti, naći posao, naći si smještaj i živjeti svoj život bez nasilja. Na sutrašnji Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama u 12 sati će ispred gradskog tornja biti održan polusatni tihi prosvjed na kojem će se poručiti ne nasilju prema ženama te pozvati na hitnu ratifikaciju Konvencije Vijeća Europe o sprečavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilju u obitelji.